dan džemata Maljevac. U Maljevac treba doći radi inspiracije. Ovi vrijedni džemati zajedno sa svojim imamom, volonteri džematlije, zaista su ogledni primjerak kako se hizmeti islamu i zajednici i kako se potiču veliki projekti poput izgradnje ovako lijepog, impozantnog islamskog centra ovdje u Maljevcu. Zadovoljstvo mi je bilo vidjeti danas da je to u jednoj uzlaznoj fazi i da radovi napreduju predviđenom dinamikom i kao mešijat islamske zajednice u Hrvatskoj želim im zaista čestitati i zahvaliti se na svemu što čine i svakako reći da stojimo uz njih i da ćemo ako Bog da pratiti ovu gradilište do kraja. U želji da čim prije otvorimo, pozivam sve one koji su u mogućnosti da na bilo koji način pomognu hvale vrijedno ovo djelo i da se ga uvakufe na najbolji mogući način za izgradnju islamskog centra u Maljevcu.